roditelji, braća, sestre su istu veče krenuli ka Sofiji. To je bio neplaniran odlazak i negdje smo osjetili potrebu posle razgovora sa drugim roditeljima, decom koja su dolazila kod nas u školu da pomognemo tim porodicama i toj deci. Iz tog razloga smo pokrenuli jednu akciju prikupljanja sredstava za te porodice preko društvenih mreža, preko škole, preko saveta roditelja gdje smo obavestili roditelje i mislim da je to uhvatilo maha i počela su da se prikupljaju sredstva ovdje u školi gdje roditelji mogu da donesu novčane priloge.